Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Svake godine biskupi u svojim biskupijama dadu dozvolu u izvanrednim situacijama da se na petak smije izostaviti obveza nemrsa ukoliko se radi o nekim izvanrednim situacijama kao što su recimo ne znam sprovodi i karmine, evo onda u tom smislu evo i svadba. Tako da svatovi kada slave vjenčanje na petak imaju dopuštenje jesti meso i slobodno mogu onda bez grižnje savjesti se toga dana veseliti i radovati.